Ne propustite pogledati emisiju Dudo i prijatelji, u kojoj ovoga puta gostuju džudašice. Dubravko Šimenc razgovarao je s Leom Katarinom Gobec, koja je osvojila broncu na Europskom juniorskom prvenstvu u Mariboru, te Tenom Šikić s osvojenom brončanom medaljom na Europskom seniorskom prvenstvu u Varšavi. Dudo i prijatelji, nedjelja u 17 sati.